Kristina Kodrnja iskusila je natjecateljski biciklizam s obje strane. Nakon višestrukog osvajanja titule nacionalne prvakinje u MTB spustu, Kristina je objesila integralnu kacigu o klin te je preuzela kormilo hrvatske spustaške reprezentacije. Na početku smo sezone 2013. Što sve očekuje hrvatsku reprezentaciju u mountain bike spustu? Reprezentacija će ove godine otići na 4-6 utrka. Utrke će biti u Češkoj, Italiji, Austriji, Njemačkoj i istaknula bi Europsko prvenstvo koje će se ove godine održati u Bugarskoj. I sami ste aktivno nastupali na utrkama, no kako ste i zbog čega preuzeli kormilo nacionalne ekipe? Da, i sama sam bila natjecatelj i član reprezentacije. Nažalost, doživjela sam višestruku ozljedu ključne kosti i to mi je onemogućilo daljnji tijek natjecanja, ali i dok sam bila član reprezentacije sam se aktivno bavila organizacijom odlazaka reprezentacije na utrku, odnosno pomagala sam tadašnjem izborniku oko kompletne organizacije odlaska na utrke. To iskustvo iz natjecateljskih dana, koliko je sada korisno, koliko vam pomaže u radu sa reprezentacijom? To iskustvo koje sam stekla kao natjecatelj mi je uvelike pomoglo u daljnjem radu. Mislim da je to zapravo i ključna stvar, jer da bi mogla biti dobra u vođenju reprezentacije, morala sam i sama imati to iskustvo da bi znala sve potrebe reprezentacije. Od čega se sastoji to vođenje reprezentacije? Da li je to samo osmišljavanje plana za godinu ili tu ima nekih svakodnevnih stvari? Kako to izgleda? Osim organizacije odlaska na utrke, što uključuje i smještaj i prijevoz, prijavu natjecatelja na utrku, također radim i sa samim natjecateljima, odnosno brinem se o njihovoj kondicijskoj spremi, čujem se redovno sa njihovim predsjednicima klubova, trenerima, tako da i taj dio je uključen u rad izbornika reprezentacije. Koje su prednosti i mane hrvatskog brzog biciklizma? Rekla bih da ima jako puno prednosti zato što je to relativno mlada, govorimo o downhillu, to je relativno mlada disciplina u Hrvatskoj koja još nije niti razvijena, tako da ima jako puno mogućnosti da se uopće ta disciplina razvije kod nas. A mana ima naravno, što od pristupa samih natjecatelja prema sportu do manjka biciklističkih parkova i općenito poligona za treniranje samih natjecatelja. Da li imamo dovoljno talentiranih mladih? Imamo dovoljno talentiranih mladih natjecatelja, ali smatram da su mnogi talenti još uvijek skriveni. Poradit ću na tome da se nađu, planiram raditi na edukaciji, natjecatelja i potencijalnih natjecatelja. Pa evo, što se treba dogoditi da recimo hrvatski mountain bike spustaši dođu do zapaženih rezultata? Kao prvo trebaju odlučiti da li će biti natjecatelji ili će biti rekreativci. Ako će biti natjecatelji, onda se ozbiljno trebaju primiti posla, što znači da trebaju ozbiljno shvatiti taj sport i prilagoditi život kompletno tom sportu, što znači da trebaju i trenirati i promijeniti stil života, jer profesionalni biciklizam zahtjeva jako puno odricanja. Tko nije spreman na to, ne može biti profesionalni biciklist, općenito niti sportaš.